Ozbiljno je ona. Da. A daj si maknu. Da. Wow. Ko te jaš prvi? Kranica najveća. Da, idi u unutra. Super izmjena. Dobro. Karla, odi, odi, o, umjesto, umjesto ovoga, Ive Vrbić. Ko je kapetan? Budem smisla, čekaj. Emina, digni ruku. Dobar dan. Karla, od ljesti, ne izutra, od ljesti. Tako. Malo više mašta, tehničar, malo ovo nešto. Majke, to lopu se ne. Rukom na ovo.